Pred nama je Prijedlog Zakona o upravnim sporovima. Možda na prvu se građanima ovaj prijedlog zakona neće činiti toliko bitnim, očito ni saborskim zastupnicima, ali jasno je da stanje u upravnom sudovanju građanima treba biti bitno jer će češće biti sudionici nekog upravnog spora nego kaznenog ili građanske parnice. Primjerice kad pokrenu upravni spor povodom rješenja o žalbi na rješenje nekog ministarstva ili na primjer protiv rješenja Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Ako tu dodamo i sporove zbog šutnje uprave, odnosno nedonošenje rješenja u zakonskom propisanom roku, što nije rijedak slučaj, ovdje je ovo vrlo važan prijedlog zakona. Treba uzeti u obzir i hrpu pravilnika za provedbu zakona koje donose ministri kao čelnici ministarstava i drugi čelnici javnopravnih tijela i čiju zakonitost bi trebalo moći preispitati u okviru upravnog sudovanja, na što je ukazano u javnoj raspravi, te u tom smislu i dopuniti odredbu o nadležnosti iz članka 3 stavka 2 ovog prijedloga zakona, te dodati i ovlaštene osobe jedinice lokalne, područne, regionalne samouprave, ovlaštene osobe pravne osobe koje imaju javnu ovlast i ovlaštene osobe pravne osobe koja obavlja javnu službu. U članku 2 prijedloga zakona navodi se da je cilj ovoga zakona osigurati zakonitost i sudsku zaštitu prava i pravnih interesa fizičkih i pravnih osoba i drugih stranaka povrijeđenih pojedinačnim odlukama ili postupanjem javnopravnog tijela. Opravdani i legitimni razlozi za donošenje ovoga zakona u upravnim sporovima koji bi morao imati cilj poboljšanje stanja u upravnom sudovanju u Republici Hrvatskoj su svakako osuvremenjavanje upravnog spora, ukidanje supsidijarne primjene zakona o parničnom postupku, bolja zaštita prava stranaka, sprečavanje bespotrebnog opterećenja Visokog upravnog suda Republike Hrvatske i Upravnog suda u Zagrebu, poticanje proaktivnog pristupa suda u rješavanju predmeta, skraćivanje trajanja upravnog spora, procesna disciplina, osjećaj izvjesnosti za stranku te uklanjanje podnormiranosti. Može li ovaj novi zakon o upravnim sporovima ispuniti očekivanja predlagatelja, tek ćemo vidjeti u primjeni. Ali moramo sagledati upravno sudovanje u okviru stanja u sudbenoj vlasti Republike Hrvatske, koje, kako je evidentno, nije bajno, o čemu nam svjedoči nedavni takozvani bijeli štrajk sudaca. A kako je stanje u upravnom sudovanju možemo vidjeti iz izvješća Vrhovnog suda Republike Hrvatske, odnosno predsjednika Vrhovnog suda Radovana Dobronića o stanju sudbene vlasti za 2022. godinu koje je na dnevnom redu Hrvatskog sabora od svibnja prošle godine. Upravni sudovi i Visoki upravni sud Republike Hrvatske su specijalizirani sudovi. U Republici Hrvatskoj osnovana su sukladno odredbama članka 8 Zakona o područjima i sjedištima sudova 4 upravna suda, to u Zagrebu, Rijeci, Splitu, Osijeku. Dakle, u 2022. godini svi upravni sudovi u Republici Hrvatskoj zaprimili su u rad ukupno 12.724 predmeta, riješili 13.589 predmeta ili 6,8% više nego što su zaprimili u rad. Ipak je na kraju 2022. godine ostalo 5.325 neriješenih predmeta ili 14% manje nego na kraju 2021. Na svim upravnim sudovima u 2022. bilo je zaposleno 46 sudaca, a stvarno je prisutno bilo 43,5 ako ne računamo one s dugotrajnim bolovanjem, rodiljnim dopustima ili koji su upućeni u drugi sud ili u Ministarstvo pravosuđa i uprave. Najviše je zaposleno u Upravnom sudu u Zagrebu 19, a najmanje na Upravnom sudu u Osijeku 6. Najuspješniji su bili i najviše predmeta po sucu su riješili suci u Upravnom sudu u Splitu. Stopa rješavanja predmeta je iznad 100%, a očekivano vrijeme trajanja postupka se skraćuje, te je na kraju 2022. iznosilo 143 dana, primjerice u 2018. iznosilo 197 dana. Očito je da uz ovakav priliv predmeta i zaostatke iz prethodnih godina je potrebno zaposliti više sudaca koji bi imali adekvatne uvjete za rad, kao i adekvatne plaće, a ne da svako malo moraju ukazivati izvršnoj vlasti da je potrebno reformirati sustav plaća koji bi uz materijalna prava podrazumijevao i indeksaciju sudačkih plaća kao trajno zakonsko rješenje. Visoki upravni sud Republike Hrvatske zaprimio je nešto više predmeta nego u 2021. godini, odnosno 5.562 predmeta, i riješio 5.034 predmeta, što predstavlja najmanji broj rješavanja predmeta u petogodišnjem razdoblju. Broj neriješenih predmeta je povećan za 25% u odnosu na prethodnu godinu, znači s 2111 na 2639. Stopa ažurnosti je 90,51%, što znači da sud rješava tijekom godine manje predmeta nego što ih zaprimi u rad, zbog čega se i broj neriješenih predmeta povećao u odnosu na prethodnu godinu. Očekivano vrijeme rješavanja predmeta je sa 122 dana povećalo se na 191 dan. Je li to razlog nedovoljan broj sudaca?
pretrpanost složenim predmetima ili pak bijeli štrajk zbog nezadovoljstva plaća sudaca. Na Visokom upravnom sudu najviše je sudaca između 60 i 64 godine, 10 sudaca i 5 od 65 do 70 godina. Očito je da dosadašnji sustav upravnog sudovanja nije zadovoljavajući i da ga treba mijenjati, jer kao što je rekao predsjednik Vrhovnog suda, potpuno izvjesno je da povećanje broja riješenih spisa po sucu ne pridonosi kvaliteti sudskih odluka, odnosno ugrožava kvalitetu suđenja i mora se naznačiti da takav porast broja riješenih predmeta mora imati svoj kraj. Dakle, može se tvrditi da je nepoboljšanje kvantitativnih rezultata utjecalo povećanje norme, međutim, ono nedvojbeno ugrožava kvalitetu suđenja te je zasigurno i pridonijelo izraženom nezadovoljstvu sudaca, naročito na prvom stupnju. Sad je osnovno pitanje, hoće li ovo ovakav predložen zakon o upravnim sporovima osigurati ostvarivanje predloženog cilja iz članka 2 ovoga zakona, kako je propisano, osigurati zakonitost i sudsku zaštitu prava i pravnih interesa fizičkih i pravnih osoba i drugih stranaka povrijeđenih pojedinačnom odlukom ili postupanjem javnopravnog tijela. Često se kroz javnu raspravu o nacrtu prijedloga ovog zakona predlagatelj poziva na načelo učinkovitosti iz članka 8 prijedloga zakona o upravnim sporovima, kojim se propisuje da će sud upravni spor provesti brzo i bez odugovlačenja uz izbjegavanje nepotrebnih radnji i troškova. Onemogućit će se zloupotreba prava stranaka i drugih sudionika u sporu, te će odluku donijeti u razumnom roku. Ali ako budemo premali broj sudaca natrpavali upravnim sporovima i tražili od njih da ih rješavaju kao na traci, jasno je da će izostati kvaliteta suđenja i ma kakve im visoke plaće dali, nećemo dobiti željeni rezultat niti zadovoljstvo sudaca kao ni stranaka u postupku. Navodi se u obrazloženju prijedloga zakona kako je nekim posebnim zakonima propisano da su predmetni upravni sporovi hitni, a da ne postoji nikakva opravdanost za hitnost tih upravnih sporova u odnosu na druge upravne sporove, pa je potrebno dopuna članka 8 ZUS-a na način da je u slučajevima kad su posebnim zakonom propisuje rok za rješavanje upravnog spora, predlagatelj dužan razloge za takvo propisivanje roka detaljno i razumno obrazložiti. Naime, ako imamo mnoštvo hitnih postupaka, onda na kraju niti jedan neće biti hitan i pitanje je koliko će se predlagatelji dati truda da detaljno i razumno obrazlože potrebu hitnosti određenog upravnog postupka i kako će se ta opravdanost procjenjivati. Također se navodi da se posebnim zakonima propisuje prvostupanjska nadležnost Visokog upravnog suda, čime se odstupa od temeljnog pravila o dvostupanjskom upravnom sudovanju, a Visoki upravni sud, koji prvenstveno rješava najsloženije upravne sporove, nepotrebno se opterećuje. Zato se ovim prijedlogom zakona uvodi dopuna članka 12 ZUS-a na način da je u slučajevima kad se posebnim zakonom propisuje nadležnost Visokog upravnog suda, predlagatelj posebnog zakona dužan razloge za takvo rješavanje upravnog spora detaljno i razumno obrazložiti. Ali u javnoj raspravi je višekratno isticano da je u načelu dobro stati na kraj pojedinačnim uvođenjima jednostupanjskog upravnog sudovanja, ali je potrebno zbog sve većeg opterećenja prvostupanjskih sudaca poduzeti mjere za značajno povećavanje broja sudaca na tim sudovima, posebno u pogledu predviđenog povrata nadležnosti u vezi sporova o javnoj nabavi kojih nije malo i koji zahtijevaju iznimno i temeljito dugotrajno razmatranje činjeničnog stanja i primjene materijalnog prava. Ti sporovi se kraj postojećeg broja sudaca, posebno u Zagrebu, nikako neće moći rješavati u razumnim rokovima, te će utjecati na kontinuirano gomilanje zaostataka na prvostupanjskim sudovima. Zato bi trebalo unaprijed sagledati stanje i opterećenost Upravnog suda u Zagrebu, što sam istakla i na Odboru za pravosuđe, i razmotriti zapošljavanje novih sudaca. Ne bi bilo dobro da ovim zakonom riješimo problem opterećenosti Visokog upravnog suda, a uvalimo problem Upravnom sudu u Zagrebu. Predmeti neće nestati po duhu svetom i neki upravni sud ih će morati riješiti u razumnom roku. Naime, posebnim zakonima propisuje se i mjesna nadležnost Upravnog suda u Zagrebu u niz zakona, zakonom o naknadama na području intelektualnog vlasništva, o kreditnim institucijama, zaštiti topografija, poluvodičkih proizvoda itd., te je potrebno dopuna članka 13 ZUS-a kako bi se spriječilo nepotrebno opterećenje Upravnog suda u Zagrebu u odnosu na druge upravne sudove. Dobro je da će se institut
oglednog spora prema ovom prijedlogu zakona primjenjivati ako je u 5 ili više prvostupanjskih upravnih sporova predmet tužbe iste pravne ili činjenične prirode, čime se ostvaruje načelo ekonomičnosti, pravne sigurnosti i osjećaj izvjesnosti za stranke. Do sada je to bilo 10 predmeta. Ovim prijedlogom zakona o upravnim sporovima predviđeno je ukidanje supsidijarne primjene zakona o parničnom postupku, što smatramo dobrim rješenjem s obzirom na specifičnost upravnog spora u odnosu na parnicu. Pozdravljamo i odredbe ovog prijedloga zakona koji se uklanja i podnormiranost u odnosu na raspravu. Smatramo dobrim rješenjem da se ovim prijedlogom zakona propisuje proaktivni pristup izvršenju odluka u odnosu na članak 81 i 82 ZUS-a, te se uvode novčane kazne za čelnika nadležnog javnopravnog tijela ako tuženik, odnosno tijelo nadležno za izvršenje, bez opravdanog razloga ne donese novu odluku u roku koji je određen presudom, ako u roku od 15 dana ne dostavi sudu odgovor na zahtjev za izvršenje i ako u izvršenju presude donese novu odluku koja je protivna izreci presude, pravnom shvaćanju ili primjedbama suda. Sud će izricati dalje novčane kazne sve dok tuženik, odnosno tijelo nadležno za izvršenje, da ne donese novu odluku o izvršenju presude. Ne bi bilo dobro da se člankom 135 stavkom 3 na neki način ozakoni ping-pong efekt unutar upravnog sudovanja, kako je isticano u javnoj raspravi. Naime, propisuje se da će Visoki upravni sud poništiti prvostupanjsku presudu te vratiti predmet prvostupanjskom sudu na ponovno suđenje ako utvrdi da je upravni sud počinio bitnu povredu odredaba upravnog spora iz članka 126 stavka 3 ovoga zakona ili da je odlučnu činjenicu pogrešno utvrdio ili nije utvrdio. Dobro je da se prvostupanjska presuda u povodu žalbe može poništiti i predmet vratiti upravnom sudu na ponovno suđenje samo jednom. Međutim, u javnoj raspravi je isticano da bi ovaj novi koncept mogao dovesti do zakonjenja ping-pong efekta unutar upravnog sudovanja, što je za stranku nepoželjna situacija u kojoj se predmet prebacuje između upravnih sudova i javnopravnih tijela i tako godinama. Da bi se ostvarilo načelo učinkovitosti prema kojem će sud upravni spor provesti brzo i bez odugovlačenja, uz izbjegavanje nepotrebnih radnji i troškova, onemogućit će se zloupotreba prava stranaka i drugih sudionika u sporu te će odluku donijeti u razumnom roku, treba prvo osigurati dovoljan broj visoko motiviranih sudaca, a ne samo promijeniti zakon o upravnim sporovima i prebaciti predmete s Visokog upravnog suda na upravne sudove koji već rješavaju više od 100% norme. Zato smo donošenje ovog zakona o upravnim sporovima bez rješavanja, zato samo donošenje novog zakona o upravnim sporovima bez rješavanja nedostatka sudaca na upravnim sudovima i njihovih adekvatnih plaća neće poboljšati stanje u upravnom sudovanju. Biće to još jedno prelijevanje iz šupljeg u prazno, a za ostaci i dalje će se gomilati na štetu građana i pravnih osoba. Hvala lijepo.